Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend idemo slobodnim stilom. Danas ćemo razgovarati o sažaljenju i oholosti. Prije nego, što, zapravo, prije nego što se bacimo u temu, hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame uskoro ću, uskoro i moj Patreon kanal tako da samo ovaj sadržaj ćete bez reklama unutar osnovnog članstva ćete samo ovaj sadržaj moći pratiti na mom Patreon kanalu također pripremam i više kategorije članstva u kojima ćete imati pristup nekom i nekim vidovima ekskluzivnog sadržaja tako da evo ja osobno se veselim tom projektu sve u svoje vrijeme tako da to će biti još jedna još jedna platforma i još jedna prilika da podržite ovaj moj rad. Također, ako pričamo o tomu, možete mi poslati donacije. Hvala vam za to. A također, ako imate određene akutne probleme, možete mi se javiti direktno kako bismo radili znači, bilo coaching 1 na 1 ili neki vid konzultacija. Znači, da, mi se, da se mi bacimo na našu temu, znači, kaže ovako... Kaže, Ksenija, ti, kaže, uh, jedna mi je rečenica dobro zazvonila. Osnova saželjenja je oholos, nemojte padati u tu zamku. Uh, molim vas da se na to osvrnete posebno i da nam to pobliže objasnite. Eto, jer to se dešava neprestano i često bude uh, ljepilo pa se ko miševi ljepimo na to. Mislim da mi je tu nešto odrezalo. Uh, i tu, mi se, tu imam odgovore kaže ana baljak kaže mogu razumjeti da je osnov sažaljenja oholost ako mislimo da smo bolji u odnosu na nekoga u boljoj situaciji i sl pa onda si dozvolimo sa te naše uzvišenosti imati milosti prema drugom odnosno sažaljenje očito treba razlikovati saželjenje od empatije tu razliku vjerujem posebno treba dati invalidima jer sigurno da se osjećaju jadno ako ih željevamo i na taj način potenciramo tragediju njihovog stanja u odnosu na nas evo ja na to tako gledam i mirna mišević kaže neki ljudi vole da izazivaju sažaljenje i čak uživaju u tome, dok drugi sažaljenje čak doživljavaju kao uvredu. Nisam sigurna da sažaljenje uvek proizlazi iz oholosti, mada u slučaju narcisoidnosti sigurno da i empatija može biti preterana u drugom pravcu. Znači, compassion ili saosjećanje s drugim bićima bi bio neki zdrav i konstruktivan pravac razmišljanja. Evo, hvala, hvala i na pitanju, hvala i na odgovoru. Mirna je to zapravo jako lijepo, Jako je lijepo uključila ovdje zapravo compassion. Naravno, svi mi koji smo dvojezični, možda Znate, ono kad govorite i kad razmišljate na više jezika, onda je to drugčije jer e, nerijetko se događa da e, bolje razumijete određeni termin i određenu pojavnost na, na jednom jeziku u odnosu na drugi, pa vam se to zna ovaj, izmiješati i slično. I onda znači miješate te jezike prilikom tog objašnjavanja. Međutim, e, istina je, znači, na šta sam ja tu mislila zna, e, kada kažem da je... Osnov saženja eh, oholost. I naravno to ja ne bi miješala sa milošću. Milost. Ono što se na engleskom kaže je grace. Znači, eh, milost je. Osnov milosti je poniznost. Što znači milost? Milost je svijest o svijest i istovremeno prihvaćanje osobne, e, osobne nesavrš, ne, e, osobnog nesavršenstva znači čovjek koji je pun milosti će uvijek ostaviti prostora da možda, možda griješi u onom smislu da možda nije u pravu taman i da je onako milijun posto u pravu pustit će si prostor, ona kako za ništa, onda barem za statističku pogrešku. Znači, to su ljudi koji su um, na neki način uvijek imaju um, uvijek, uvijek imaju prostor, uvijek su otvoreni za drugu osobu. Jer, jer, jer su, naravi, ponizni. E, tako da, um, veliki problem klaster i ja čak sam sklona vjerovati da Klaster B, da, klaster problem klaster B je osim oholosti upravo to od odsustvo poniznosti jer vi kad ste ponizni vi ne možete zabrazditi u zlo hajmo to tako reći a, š, a ako pričamo o e, sažaljenju e, problem je što ljudi često miješaju sažaljenje sa suosjećanjem Suosjećanje, odnosno empatija je sposobnost osjetiti šta druga osoba osjeti i na neki način se poistovjetiti s tim bez da se stopimo s tom drugom osobom znači to je problem suovisnosti znači, i tu, tu ljudi miješaju znači empatiju sa suovisnošću empatija je sposobnost osjetiti šta druga osoba osjeti suosjećati s tim ali jako dobro znati to je ta osoba ovo sam ja ja ne ulazim u tu osobu niti ta osoba ulazi u mene suovisnici se prožmu s tom osobom, oni se stope s tom osobom i ne razlikuju, ne vide gdje prestaju oni, a počinje ta druga osoba. Znači, to je razlika između empatije i suovisnosti, granica. Međutim, sažaljenje je nešto drugo. Ja znam... <laughs> ja sam pričala, bila sam u jednom razgovoru i, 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 ovaj, i ta osoba meni priča <laughs> Mislim, na, na, kraju se ta situacija apsolutno riješila na, na, svačije zadovoljstvo, odmah da se razumijemo. Međutim, to je bio jedan moment jedne zapravo poprilično ozbiljne krize u braku, koju kažem, ono su, su te dvije osobe svojom zrelošću i zapravo svojom poniznošću prevazišle. Međutim, i u jednom trenutku meni ta jedna osoba kaže kao ali znaš, ovaj, ja gledam svog bračnog partnera i ovaj, i na neki način i kaže na neki način na neki način ja njega žalim u onom smislu osjećam se za njega jer je ovaj, ona je u biti u tom trenutku vjerojatno je mislila da je ona je bila sklonija ajmo reći ona je bila sklonija prekinuti taj brak jel? e i ja znam, ja nju slušam i, i, isto tako ja znam da ona time nije ništa loše mislila. Međutim, ona je rekla lošu stvar. Ja nju kažem, rekao, kako te nije sram tako nešto reći? Kako možeš tako pocijeniti svog supruga? I tu se ona zamisli Kaže ona meni kao, ali, ali nisam nisi ja njega pocijenila. I ja kažem kao, zašto misliš da nisi? Rekao, šta si upravo rekla? Ti si upravo rekla, na neki način mi ga je žao. Ja rekao, zašto, tebi, zašto ti misliš da, tebi može biti njega žao? Reku, zašto si tako ohola? I ona se tu stvarno zamisli. I on meni kaže, kao joj ognjeno, kao pa imaš ti pravo. Kao, baš je oholo tako se postaviti. Jer, pazite, jedna je stvar reći žao mi je da si u toj situaciji. Jedna je stvar reći žao mi je da ti se to događa. Ali je sasvim druga stvar reći žao mi te je. Jer žao mi je da ti se to događa, vi u biti time ste razmišljajte malo o tome vi ste time rekli ta situacija je loša i žao mi je da ti sad moraš prolaziti kroz to ali vi ako kažete žao mi je tebe vi, ste, vi implicirate ti si loš na neki način odnosno možda nisi loš ali ja sam bolji znači u tom smislu je oholost osnov sažaljenja i zato vam govorim, nemojte, nemojte sažaljevati druge. Razumite njihovu situaciju. Podržite druge. Neka vam bude žao što su ljudi u određenim situacijama, da su na određenim pozicijama. Da, da, neka vam bude žao što ljudi prolaze određene probleme. Ali nemojte da vam bude žao tih ljudi per se. Ono recite, pa ti nemaš sreće. Ok, to, je, to nije sažaljenje ali nemojte osjećati saželjenje. Čim vidite da, da se u vama budi saželjenje pre, prema nekoj osobi, postavite si pitanje zašto ja se to osjećam. Čak si postavite pitanje zašto ja mislim da ja više vrijedim od te osobe. Razumijete? Tako da, kažem, saželjenje, saželjenje je ono piti, a susjećanje je compassion. Jako je velika razlika. Znači, suosjećajte s drugima, ali nemojte ih žaliti. Evo, to je, to je nekako moja poruka uh, danas. Uh, nadam se da sam ja ovo pojasnila. <laughs> Znate, ono nerijetko. Ja znam ljudima reći, ja to tako kužim, ja to jednostavno vidim, uh, uh, osjetim, ali uh, nadam se da su uh, riječi koje sam upotrijebila dovoljno zahvalne da i vi to sada osjetite tako da e, njegujte poniznost u sebi poniznost ja kažem e, poniznost je, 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 je osobina koja nas spasi zla jer poniznost je ono kada mi kažemo e, jesam ja super ali e, to, ne, to me ne čini savršeno i ma koliko sam super možda sam i pogriješila poniznost čini da, da, da uvijek pogledamo u sebe i da uvijek na neki način iskontroliramo sebe i da se uvijek za nijansu korigiramo a što se više korigirate vi se ajmo reći ono više polirate znate ono kao kada, kao kada more ovaj polira ove ove kamenčiće na žalu tako da ovaj polirajte se neće ništa ovaj od toga vam samo može biti bolje na zemlji, tako? A, to, a to je ono što vam ja želim. Da, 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 da živite jedan kvalitetan život i da imate odno, kvalitetne odnose i da u krajnjoj liniji imate kvalitetan odnos sami sa sobom. Evo, a, hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. A, i do sljedećeg razgovora. Budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!